Dobro večer, dragi gledatelji. Ja sam Elizabet. Ja sam Erik, a vi gledate Dnevno u četvrtoj. Diljem Lijepe naše obilježava se Dan sigurnijeg interneta. Sve se više vremena provodi na internetu. Što činite kako bi internet bio sigurnije mjesto za sve? Ja na internetu ne otkrivam svoje osobne podatke. Pazim kada nešto pišem na internetu da to budu lijepe riječi i poruke, a ne volim kada se pišu ružne riječi i kada se širi mržnja. Pazim što objavljam i posjećujem samo oko sigurne mrežne stranice. Ja ne razgovaram se nepoznatim osobama jer ne znam tko se krije iza ekrana. Ja ne otvaram sumnjive mrežne stranice. Savjetujemo svima da se pridržavaju ovih pravila kako bi nam internet svima bio sigurnije mjesto. Tako je, dragi gledatelji, došli smo do kraja još jednog dnevnika na četvrtoj. Laku noć. Laku noć.